Pa raste, na neki način specifično raste, što je recimo sveučilišna knjižnica preuzela dio obaveza prema sveučilištu, tako da nemamo direktno utjecaj sveučilišta, pojedinih odjela sveučilišta, nego to se provuklo lijepo kroz knjižnicu. A drugi segment koji nam se bitno poveća, to je učestalost vrtića, znači malih cjelina, znači radnih grupa vrtića, koji intenzivno, što se može kroz program vidjeti, bitno veći. Ostali dio festivala je praktički stabilan, iste kao manifestacije, se želi povezati javnost, znači korisnike, djecu, studente, da u obrazovnim institucijama ne vide nekakav tabu, nekakav, ne znam, odbojnost, nego da mi tu djecu jednostavno uzmemo, da ti nastavnici su nastavnici prijatelji, jer potreba društva je da se dodatno školujemo, da stičemo visoka obrazovanja kako bi lakše naći zaposlenje i tako dalje. Znači, ovaj festival potpomaže rješavanju nekih indirektno nekih problema vezanih u školstvo.